Moram reći da sam jako ponosan da je Zagreb odabran da bude jedan od 100 klimatskih neutralnih gradova. To su znači najambiciozniji gradovi u EU za postizanje klimatske neutralnosti, odnosno smanjenja emisija stakleničkih plinova, koji bi trebali biti uzor svim europskim gradovima da klimatsku neutralnost postignu do 2050. godine. Znači, mi smo se obvezali na postizanje klimatske neutralnosti do 2030. godine. Jedini smo grad iz Hrvatske koji je odabran u to prestižno društvo. I moram reći da, iako Zagreb dosta kasni za mnogim europskim metropolama kad je riječ o zelenim politikama, mi u zadnje dve godine doista radimo velike korake naprijed da to nadoknadimo. I još veće korake naprijed ćemo raditi sljedećih 6 godina kako bi dostigli ovaj vrlo ambiciozan cilj do 2030. godine. To su koraci i u sustav gospodarenja otpadom, to su sustavci u održivom prometu, u prebacivanju cijelog voznog parka ZET-a na ugljično neutralni, znači vidove prijevoza, odnosno elektrifikacija i buseva, ali tramvaje su i onako već elektrificirani, njihov najavljamo vozni park da oni budu novi i još učinkovitiji, da ih bude još i više i da na neki način povećamo kapacitet cijelog javnog prijevoza kako bi on bio udobniji, kako bi bio točniji, kako bi bio češći, kako bi se što više koristio javni prijevoz u odnosu na osobne automobile. Isto tako radimo velike promjene u sektoru voda, konkretno pripremamo investicije od čak 300 milijuna eura u investicije u vodoopskrbnu mrežu, u mrežu odvodnje i treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda kako bi smanjili gubitke vode u vodovodne cijevi, prema čemu je Zagreb nažalost zbog 4 desetljeća neinvestiranja u vodovodnu mrežu jedan od najgorih glavnih gradova EU i to neslavno mjesto želimo što prije promijeniti. Tako da i tu će biti velike investicije do 2029. godine i projekt ćemo uskoro predstaviti javnosti koji je zapravo najveći projekt u našem gradu Zagrebu. Tu očekujemo 70% sredstava iz EU fondova, a ostalo će biti participirano, financirano ili iz gradskih izvora ili iz državnih izvora, odnosno ministarstva i Hrvatskih voda. Isto tako, ono što sigurno znate, znači isto tako smo krenuli sa našom obavezom, ajmo to tako reći, sebi smo obvezali da svake godine zasadimo novih 8000 stabala. Znači, znači svake godine jedno novo stablo na 100 stanovnika grada Zagreba, a 7000 stabala otprilike je već posađeno, tako da vjerujem da ćemo taj cilj itekako ove sezone dostići. I onda već pripremamo lokacije za novu sezonu, međutim ono što smo posebice ponosni, da smo od Horizona dobili i za jedan inovativni pilot projekt novac i prepoznali smo na taj način da idemo u ozelenjavanje dvorišta unutar blokova višestambenih grada, ne samo u Donjem gradu, primarno u Donjem gradu, ali isto tako i u drugim gradskim četvrtima. Kažem, prepoznati smo od Europske komisije upravo kao jedan inovativan projekt u tom smjeru. Trenutno radimo na pilot projektu i na taj način želimo stvoriti nove zelene oaze unutar blokova zgrada za stanovnike tih zgrada, a u isto vrijeme i ozeleniti ta dvorišta kako bi što više bili na neki način doprinosili klimatskoj adaptaciji i smanjenju emisija stakleničkih plinova koje grad Zagreb proizvodi. Tako da, puno toga već radimo, međutim, ono što smo se obvezali da ćemo do rujna ove godine usvojiti takozvani Climate City Contract, odnosno sporazum, ajmo reći akcijski plan za postizanje klimatske neutralnosti Zagreba do 2030. godine u svim sektorima. Kreću uskoro radionice sa različitim dionicima, želimo da taj akcijski plan bude raspravljen sa više dionika i na neki način da imamo široki konsenzus oko načina kako će grad Zagreb postići klimatsku neutralnost do 2030. godine, tako da ćemo uskoro javnosti prezentirati taj akcijski plan.